Mirsad Bešlija. Mirsad Bešlija, sjajan gol kapitena željezničara u samom finišu. Eto, u posljednjim trenucima prvog poluvremena. Podsjećamo, željezničar je recimo u onom polufinalu kupa protiv Borca, kada je susret prekinut, došao do gola u posljednjim trenucima prvog dijela, ali tada je slobodnog pogodio Zajko Zeba. Sada Mirsad Bešlija, odličan udarac, i željezničar odlazi na 0.